objasnila zašto mi mislim da se tako više. Jučer je 10.000 manje prvašića krenulo u hrvatske škole i to je izravna posljedica korupcije. Dakle, HDZ i SDP su pokazali što znaju, a to je blokirati institucije i besramno se bogatiti. Dakle, te dvije opcije nemaju ni moralno, ni profesionalno pravo tražiti povjerenje od hrvatskih birača. Dakle, u Hrvatskoj je došlo vrijeme da odgovornost preuzmu moralni i profesionalni ljudi. Hrvatska nema vremena ponavljati iste greške. Korupcija nije ni lijeva ni desna, ona je čisti lopovluk. Nema opravdanje za nejednakost pred zakonom. Ne može se netko predstavljati kao domoljub, a istovremeno ne plaćati poreze ili se protupravno bogatiti. Kao što se netko ne može predstavljati kao borac za maloga čovjeka, a raditi za sumnjivi i krupni kapital. To znači da mi jedna strana i jedan klub koji se danas sastavlja na izvanrednoj sjednici, po vama ne odgovara nekim principima oporbe koja bi mogla u ovom trenutku biti protiv vas? Mislim da sam bila jasna. Što se tiče povjerenja Vladi, svaki dan ove Vlade je izgubljen dan za Hrvatsku. Hvala vam.